službeni meč je službeni meč. Ti ne možeš podražaj službenog meča, ne možeš simulirati. Možeš dati sve od sebe, ali nije to to. Mislim, Bora je prvenstveno sretan da nakon dugo vremena igra bez boli. I to je ono takvo olakšanje, jer mislim, u određenim trenucima ti godinu dana je on stvarno prošao agoniju s tim ramenom, od krivih dijagnoza, od prevelikih očekivanja i ono svačega nečega, do toga da se u određenim trenucima pitalo hoće li on više uopće moći igrati. Znači, ono, da li će on možda sa 26 godina trebati objesiti reketo klin. Tako da ono, prvenstveno činjenica da je zdrav je najbitnije u ovom trenutku. I mislim da kako svačemu lošemu nađeš nešto dobro, on je sad nakon ono, stvari prvi put u karijeri profesionalno je imao vremena za raditi na nekim stvarima. Jer on početi sezona, tak, završi 11. mjesecu, onda on, to su bile godine kad je stalno igrao Davis Cup, znači ono, pa odigraš Davis Cup, pa ti završi sezona umjesto 1.11. 21.11. pa ono, uzmeš kao 5 dana odmora, ono, 5 dana odmaraš i misliš kako već u ponedjeljak moraš biti na terenu. Da. I tako godinu za godinu izraubaš tijelo maksimalno. Ok, kihnulo je rame, ali je bilo vrlo blizu da kihne našo i kuk i trbušni zid i svašta nešto. I on je hrpu tih malih ozljeda uspio sanirati u ovom periodu, napravio je fenomenalan posao sa svojim fizioterapeutom. Da je on sad stvarno nakon dugo vremena ono bez boli u punom značenju te riječi. Ja mislim, naravno subjektivan sam jer je on igrač s kojim ja radim, ali zaista mislim da će on do kraja ove sezone se vratiti tamo gdje je bio prije ozljede. Znači negdje oko 20. mjesta. I ako zaista ostane bez ozljeda, ne vidim zašto ne bi, jer odradio fenomenalan posao na tom polju, da u 2023. će on imati najzreliju sezonu svoje karijere, da će mi zapravo u 2023. vidjeti gdje je taj njegov maksimum. Jer do sada, ok, mi smo vidjeli, svjesni smo njegovih prednosti i mana i sve, ali ne znamo gdje je taj maksimum. Mislim da ćemo ga u sljedećoj sezoni, da ćemo dobiti odgovor na to pitanje. Da, fali ona iskora kad je bio 11. igrač svijeta, kad je bio na rubu da uz neke otkazivanja se nađe na finalsu. Da, bio je na kraju prvi van je ostao, jedna rezerva upala, on je bio druga rezerva, nije upao. On je bio blizu ulaska u top 10, ta 2018. mu bila ono top godina, da je možda neki meč više dobio, tipa ne znam, ubio u 5 setova od Štrufa u Roland Garrosu, recimo da taj meč dobio, mislim da bi čak i bio top 10, jer je to bilo četvrto kolo, tu se već igra za velike bodove. Ali u principu nismo dobili odgovor, ok, di je taj Bornin maksimum. Da, u biti onda je ova 2022. nekakva godina stabilizacije, da se to sve, onda 2023. u biti ponovno napad na vrh. A mislim i njegovo poimanje tenisa je nikad zrelije. I neke, ajmo reći, greške koje je radio, ne ponavlja ih. Tako da mislim da ćemo sljedeće sezone dobiti ono najzrelijeg Bornu i da će nam zapravo ta 2023. pokazati gdje će se on kretati u tim ono, neću reći završnim godinama karijere, danas karijere traju do 35. Mm-hmm. Ako si zdrav, ali da ćemo dobiti ideju ok gdje je Borna, jer ono, Borna je još uvijek ima taj nekakav epitet wunderkida. Svi ga gledaju kroz tu prizmu, a kao ono može dobiti bilo koga kad igra dobro, borben je, ali ono, di je zapravo njegov plafon, ne znam.